Zahvaljujem uvaženoj doktorici. Udruženje studenata Fakulteta islamskih nauka kroz svoje aktivnosti kao vrlo važan cilj uzima i promociju uspješnih i kvalitetnih studenata našeg fakulteta. Jedan od takvih je svakako i kolega Dženan Hasić, student 4. godine teološkog smjera. Kolega Hasić je završio Behrambegovu medresu u Tuzli, a do sada je napisao i objavio nekoliko radova o Dželaludinu Rumiju. Radove je objavljivao u časopisu Kelamu Šifa. Služi se arapskim, turskim, francuskim i engleskim jezikom. Izvolite, uvaženi kolega. Bismillahirrahmanirrahim. Prije svega želim da vas sve poselamim i da izrazim zadovoljstvo što učestvujem na današnjoj tribini. U svom izlaganju predstavit ću ukratko, u kratkim crtama, sufijsko tumačenje Kur'ana, metod sufija pri tumačenju Kur'ana, s osvrtom na Hazreti Mevlanino tumačenje Kur'ana u Mesneviji. Da bi vidjeli kako Hazreti Mevlana, da bi bolje dakle mogli vidjeti kako Hazreti Mevlana tumači Kur'an u Mesneviji, ja sam donio isti taj ajet koji je Hazreti Mevlana tumačio u Mesneviji iz Rubru Beyana, klasičnog sufijskog tefsira autora Ismaela Hakea Prusevih. Tesavuk se dijeli na spekulativni nadvari, a to je onaj tesavuk koji se temelji na istraživanju i proučavanju, i na djelatni al-amali, a to je onaj tesavuk koji se temelji na zuhdu i nestajanju pokornosti uzvišenom Allahu. Ovdje ove vrste tesavuka su ostavile traga na tefsiru Kur'ana, te tako možemo govoriti o dva sufijska metoda u tumačenju Kur'ana. Spekulativni sufijski metod u tumačenju Kur'ana i aluzivni, koji se još naziva u određenim dijelima i prelijevajući sufijski tefsir. Na arapskom et-tefsir, as-sufi, el-išari, el-el-fejuli. Spekulativni sufijski tefsir zasniva na uslovljenom sistematskom izučavanju kur'anskog teksta uspostavljenom metodologijom. Predstavnik ove vrste sufijskog tefsira s ciljem izučava kur'anski tekst da bi otkrio i pronašao unutarnja, skrivena značenja svetog kur'anskog teksta. Glavni predstavnik ove vrste tefsira je zasigurno šejh Ibn Arabi, a potom Ismail Haki. Aluzivni sufijski tefsir predstavlja tumačenje kur'anskog teksta aluzijama koje se javi kod sufije dok iščitava kur'anski tekst. A za razliku od sufijskog mufesira spekulativne provenjencije, koji s namjerom da napiše komentar Kur'ana upušta se u kur'anski tekst, otkrivajući unutarnja skrivena značenja. Podvrgavajući kur'anski tekst terminom, često se dešava da mufesiri, predstavnici sufijskog tefsira, zastupaju paralelizam, tatbik, pa navode i vanjsko i skriveno unutarnje značenje kur'anskog teksta. Dakle, mufesir, predstavnik prve vrste, s namjerom traga za unutarnjim skrivenim značenjima Kur'ana, dok ovaj drugi iščitavajući Kur'an govori ili riječi piše aluzijama koje se javljaju u njegovom duhu. Dakle, aluzivni tefsir, sufijski tefsir, biva produkt odbljeska kur'anskog teksta na dušu sufije koji je pobrgao duhovnim vježbama, nastojeći očistiti kako bi bio bliže uzvišeno. Oni uglavnom nisu slijedili objašnjenja kur'anskih riječi, citirali neki tefsir, već su navodili aluzije koje se spominju u Kur'anu. Ne treba pomisliti da oni odbacuju vanjsko značenje ili potrebu tumačenja Kur'ana sa jezičkog, pravnog ili nekog drugog aspekta koji u suštini ne traga za unutarnjim značenjem Kur'ana. Jednostavno oni su to savladali i onda se upuštaju tumačenje unutarnjih slojeva kur'anskog teksta. Šejh Ibn Ataillah Ešazili je kazao jednome svome učeniku: moraš znati da sufije time što tumači riječ Božju i hadis poslanika alejhi selatu vesselam neobičnim mislima, ne žele potisnuti vanjski smisao tih tekstova. Naprotiv, vanjski smisao ostaje, kako to zahtjeva jezična upotreba. No pritom postoje dublje spoznaje, koji su pristupačni onima kojima je za njih Bog otvorio srca. Izupačenje Kur'ana bi bilo, ako bi se to unutarnje značenje smatralo samo jednim značenjem. Sufija, predstavnik aluzivnog tefsira, ne tumači Kur'an ustaljenom metodologijom, već navodi aluzije koje su mu se javile dok je čitao Kur'an. Ovako tumačenje Kur'ana je vezano za sufijsku praksu i pobožnost, pa tako da Imam Zerkeši ovu vrstu tefsira ne smatra klasičnim tefsirom, već samo inspiracijama koje je sufija dobio iščitavajući Kur'an. Jednom riječu kazano, cilj sufijskog tefsira jeste usredotočenje na poruku koju nam odašilja kur'anski tekst. Utemeljenost i svrha sufijskog tefsira. Traganje za skrivenim unutarnjim značenjem kur'anskog teksta je utemeljenom hadisom poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kome kaže: Svaki alif ima zahar, to jest vanjsko, i batin, to jest unutarnje značenje. Svaki harf ima had, granicu, a svaka granica ima matlea ili mutalea, svoje ishodište. Pred ovog postoji još nekoliko hadisa koji govore o navedenoj temi. Navode se razna mišljenja povodom pomenutih termina koje uglavnom batin definiraju kao unutarnje i skriveno značenje za kojim se traga i raskriva ga, jer u njemu se nalazi ono što Allah želi da ostvari u svakome srcu. A prema sufijama to je dopriče do samoga ishodišta, do matle. Hazreti Mevlana će traganje za ovim ishodištom predstaviti kao otkrivanje velova magli, kako bi se došlo do njenog lijepoga lica, na kome se ogleda njena istinska ljepota. Također, Hazreti Mevlana će se s podsmijehom obratiti onima koji žele kuranski tekst posmatrati samo izvana, bez pomiranja njegove dubine. Dakle, on se literalistima koji kuranski tekst posmatraju samo u horizontalnoj ravni, tumačeći ga pozajmljivanjem mišljenja vremenitih ljudi, koji nastaju i nestaju vremena obraća sa posmijehom, upoređujući ih sa psima koji laju na mjesec. Hazreti Mevlana savjetuje da se obraćamo Bogu s molbom, da nas uputi u naše vlastito pomiranje dubine kuranskog teksta, kako bi sami otkrili srž Kur'ana, odnosno kako bismo navlastito recitirali poruku Kur'ana koji se obraća svakome biću na posebno. Jer niko nema pravo svoje razumijevanje naturati silom drugome, a to se može samo nastojati podijeliti s drugima. Hazreti Mevlana poručuje da se Kur'an uvijek mora prilaziti osviješten, s nadom, da će se doprijeti do novih saznanja i značenja kur'anskog teksta, koji je vječni i nepresušni izvor mnogolikih poruka i poruka. Hazreti Mevlana je tumačenje Kur'ana u Mesneviji. Njegovo najčuvenije dijelo je Mesnevija, taj Kur'an perzijskog jezika, kako ga je Mula Džami oslovio, predstavlja golemi ezoterijski komentar Kur'ana koji je napisan na zahtjev Husamudin Čelebija. Hazreti Mevlana se odlikovao time što je umio razlikovati formu, suret, od suštine stvari, mana. To je zasigurno jedan od razloga što njegova Mesnevija obiluje porukama koje se kriju u Kur'anu, jer Hazreti Mevlana se bazira na iznošenju i predočavanju kur'anske poruke u svojoj Mesneviji. Težio je da otkrije samo ishodište ajeta. Sama Mesnevija prvenstveno ne spada u klasični tefsir. Ona je i pjesničko ostvarenje od preko 25.000 stihova, koji obiluju aluzijama koje krije kuranski tekst. Primjer Hazreti Mevlanovog tumačenja Kur'ana. Već na samom početku Mesnevije, tačno je u priči o caru koji se zaljubio u robinju. Rumi počinje s tumačenjem ajeta iz sure El-Kehf, koji je uvrstio u 48. i 50. bejt Mesnevije. Ključni ajet ovog poglavlja oko kojeg se vrti sva radnja jeste: i ne reci za bilo šta, uradit ću to sigurno sutra, ne kazavši ako Allah da. I sjeti se gospodara svoga kada zaboraviš i reci: gospodar mi će mu uputiti na ono što je bolje koristio od ovoga. 23. i 24. ajet sure El-Kehf. U ovoj priči se kazuje o caru koji se zaljubio u robinju, koji je ugledao prilikom polaska u lov. Car je jahao na konju i pri prvom pogledu u nju se zaljubio. Toliko je bio u nju zaljubljen da je mislio kako je nemoguće zamisliti život bez nje. Otkupio je, ali odmah djevojka se razboljela i car je sazvao sve tadašnje liječnike da izliječe djevojku. Iz svih krajeva carstva stizali su liječnici i tvrdili da će izliječiti djevojku, ali pritom ne govorili kako Bog da, već su se uzdali u svoje sposobnosti i vještine. Uprkos brojnim lijekovima koje je djevojka koristila, zdravlje se samo pogoršavalo. Na ovom mjestu Rumi prekida priču i nastavlja drugom tematikom. U ovoj priči se spominje car koji putuje na konju u lov. Car na konju koji putuje iz carstva u ovom slučaju se može poistovjetiti sa čovjekom čija duša polazi iz svijeta ezera, koji je u ovoj priči prikazan simbolom carstva, u lov koji je dunjaluk u ovom slučaju. Rumi ne odabire bezrazložno lov kao simbol dunjaluka, jer čovjek u lov odlazi kako bi sebi preskrbio lovinu, a čovjek čija je duša boravila u carstvu ezera putuje na dunjaluk gdje će sebi osigurati lovinu, odnosno dobra djela. Pri polasku u lov, car se zaljubljuje u djevojku, u robinju, što u ovom slučaju podrazumijeva dunjalučke prohtjeve. Car zbog ljubavi prema djevojci zaboravlja lov koji je bio cilj njegovog putovanja, otkupljuje djevojku i vodi u svoj dvor. Djevojka se razboljeva, što više žalosti cara, a to može ukazivati na to da prohtjevi možda svana izgledaju lijepo i privlačno, ali nose sa sobom mnogo neprilika, što je kuranska poruka. Car je kupio djevojku, što je aluzija na to da se prohtjevi skupo plaćaju, dok lovina u šumi, odnosno dobra djela, ne koštaju, samo koštaju truda da bi se do njih došlo, a sama predstavljaju veliku dobru. Liječnici koje car zove da izliječe djevojku, čijim izlječenjem bi car bio radostan i sretan, obećavaju izlječenje, ali se ne oslanjaju na Allah i njegovu pomoć, već u svoje znanje i zbog toga ne uspijevaju. Hazreti Mevlana koga nam sugeriše da se radije ostavljamo na mišljenju uleme koja je bogobojazna, koja se oslanja na Allaha, bez obzira ako posjeduju manje informacije od nekih drugih alima. Jer on koji bogobojazni ima veću podršku od Allaha i tako njegovo mišljenje bila nadahnuto od Allaha i korisni. U klasičnom sufijskom tefsiru Ruhul Beyan, Ismael Haki u komentaru navedenog ajeta navodi da su Jevreji pitali poslanika s.a.v. stanovnicima pećine koji se spominju u Koranu, a istovremeno su ga mušrici pitali o duši. Poslanik s.a.v. nam je rekao da dođu sljedeći dan, a on će i ponuditi odgovor jer se nadao da će mi doći objava povodom tog slučaja. Objava nije dolazila 15 dana, a Muhammed a.s. je bio bitno zabrinut. Mušrici su govorili da ga je njegov gospodar napustio. Objava je uslijedila nakon 15 dana sa odgovarajućim odgovorima, ali sa ajetom u kome Allah Đelešanuhu kaže: i nikako ne reci za bilo šta, uradit ću to sigurno sutra, ne kazavši ako Allah da. I sjeti se gospodara svoga kada zaboraviš i reci: gospodar će me moj uputiti na ono što je bolje i koristim dobro. Ismail Haki kaže da uvijek moramo biti uvjereni, ali isticati ljudima da biva samo ono što Allah hoće jer je zapravo istinu tako. Komentar navodi mišljenje imama Semerkandija koji veli da osoba može umrijeti i obećala je da će nešto uraditi, ili može se desiti neka prepreka pa ne uradi ono što je obećala, pa u očima ljudi ispada kao lažov. Također, Ismail Haki u komentaru, pored pozivanja na prethodnike, donosi jedan hadis u prilog boljem razumijevanju ajeta. On navodi da je poslanik s.a.v. izuzetak po pitanju obaveznosti izgovaranja riječi ako Bog da, jer on Mubarek uvijek imao na umu Allaha i da sve biva po Allahovoj volji, ali kao poruku i pouku ostalim vjernicima da izgovaraju riječ ako Bog da, Allah nije spustio objavu 15 dana. Svoj komentar spomenutog ajeta završava stihovima na perzijskom jeziku iz Mesnevije, kome stoji da je poslanik s.a.v. imao na umu da sve biva sa Allahovim određenjem i njegovom voljom, ali eto, to nije i usmeno izrazio. Muhammed a.s. je imao na umu da sve što biva, biva uz Božju dozvolu, ali to nije potvrdio riječima. Mevlana ima na uvid poslanikovo znanje da sve što biva, biva s Božjom voljom i određenjem. Pa kaže: koliko ima sagovornika koji izostave jezikom riječi ako Bog da, ali im je sadržaj te izreke zajedno sa dušom. Bilo kako bilo, Hazreti Rumi se ne upušta u klasično tumačenje, već izraz ako Allah da uneće u svoju pripovjetku, kako bi ukazao na važnost ovih riječi i kako bi nam ukazao na pouku i poruku koju ona nosi. A ta poruka jeste imati uvijek na umu da je Allah iznad svega i da biva sve po njegovoj volji određenju, jer insan svoje Allah određuje. Iz ovog primjera smo vidjeli kako Rumi od jednog dijela ajeta pravi čitavu jednu pripovjetku iz koje se nazire vrlo jaka poruka, koja jeste kuranska, samo propričana metaforski, alegorijski, a ustoji ilustrativno prikazana. Esej ću završiti riječima rahmetli Iqbala: današnji svijet treba jednog Rumija da bi stvorio nadu i razbutao plamen volje za život. Hvala. Zahvaljujem kolegi i zahvaljujem još jednom svim učesnicima tribine, kao i vama što ste izdvojili svoje dragocjeno vrijeme i uveličali ovu tribinu. Pozivamo vas da i dalje pratite aktivnosti Udruženja studenata Fakulteta islamskih nauka. Hvala vam još jednom. Eselamu alejkum.